Sljedeći projekt je Life Susa Fruit, koji će vam predstaviti gospodin Tomislav Jemrić, profesor sa Agronomskog fakulteta u Zagrebu. Hvala lijepa. Srdačan pozdrav svima u ime institucije iz koje dolazim, Agronomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i moje osobno. Evo nekoliko riječi o projektu kojeg sam imao priliku i čast biti koordinator i koji je evo uspješno završen. Pa ćemo danas samo proći malo kroz rezultate, a kako sudjelujem i u panelu, vjerujem da će eventualno pitanja koji bude, moći ćemo ih razraditi i kroz panel. Pa onda ovu prezentaciju samo kratko i najvažnije stvari. U projektu sudjelovale su tri zemlje, Hrvatska, Francuska, Italija, ali je ukupno bilo šest partnera. Među partnerima je bilo naravno Sveučilište u Zagrebu, Agronomski fakultet kao koordinator, još dva talijanska sveučilišta, Sveučilište u Bolonji, najstarije evropsko sveučilište, Sveučilište u Torinu, zatim dvije privatne firme, jedna francusko-talijanska, Xeda International, koja proizvodi strojeve, uređaje, ali i sredstva za primjenu u poslije berbe, dakle u hladnjačama, u distribuciji i skladištenju voća. I druga firma Agra iz Čakovca, koja osim voćarske proizvodnje ima i čitav niz, dakle prodaje opreme za voćarstvo. Naravno, tu je i kooperativa Apofrut, jedna od najvećih i najvažnijih kooperativa proizvođača voća i povrća u Italiji. Proizvode preko 300 tisuća tona voća i povrća, izvoze u mnoge zemlje Europske unije, dakle, zaista jedan konzorcij relevantnih partnera. Još nekoliko kratkih informacija o samom projektu. Projekt je trajao 42 mjeseca. Ukupna je doprinos Europske unije LIFE programa, na čemu naravno se zahvaljujem, bio 841 tisuću otprilike eura i doprinos svih partnera kroz aktivnosti i rad je bio 937 tisuća eura. Podršku projektu su dale mnoge institucije, među njima dvije talijanske regije, Regije Piemonte i Regija Emilija Romagna, zatim tadašnja Hrvatska agencija za zaštitu okoliša, jedna udruženje za znanstvena istraživanja u voćarstvu iz Italije i dvije firme, trgovački lanac NTL i Tutti Frutti, firma koja se bavi distribucijom voća. Ne bih vas želio zamarati previše sa organizacijskom shemom projekta, to je jedna klasična shema kojom vjerujem da većina LIFE projekata funkcionira. Dakle, bile su izvedbene implementacijske aktivnosti koje su se uglavnom bazirale na dvije tehnologije. Jedna tehnologija fotoselektivnih mreža prije berbe i druga tehnologija toplinskih tretmana, ekološki potpuno prihvatljivih poslije berbe, o čemu ću vam kasnije nešto detaljnije reći. Naravno, komunikacija i diseminacija, to ćemo isto kratko kroz sljedeće slajdove proći i jasno monitoring akcija i planiranje aktivnosti. Organizacija rada, kao što vidite, isto je bila, rekao bih, jedna standardna procedura. Imali smo nadzorni odbor, tehnički odbor koji se sastojao od voditelja pojedinih akcija gdje su se koordinirale sve aktivnosti projekta. Naravno, uloga organizacije koja je preuzela ulogu koordinatorstva je bila jako važna, kao što se naravno može i očekivati, da se sve te aktivnosti
usaglašavaju, koordiniraju, izvode na vrijeme. Ako dođe do nekih kašnjenja, onda se naravno ta kašnjenja moraju anulirati, ubrzati se aktivnosti kako bi se sve stizalo na vrijeme. I uspjeli smo kroz zajedničke napore svih partnera privesti sve aktivnosti kraju, čime smo zapravo jako zadovoljni i ostvarili smo, vjerujem, dosta dobre rezultate koji će moći poslužiti kasnije u praksi, a nadamo se i prijavi nekih budućih projekata. Da ne bi bile ove suhoparne schemice i tekst, evo nekoliko fotografija iz samoga projekta. Ovdje vidite instalaciju, dakle, u eksperimentalnim uvjetima, ukupno 12 voćnjaka što u Hrvatskoj, što u Italiji. Uglavnom smo se temeljili na proizvodnji breskve i jabuke kao dvije najvažnije voćne vrste. Sa postavljanjem fotoselektivnih mreža koje su imale višestruku ulogu u projektu. Naime, što znači ova riječ fotoselektivna? Radi se zapravo o tome da u usporedbi sa klasičnim mrežama koje se inače rabe u voćarstvu za zaštitu voćnjaka protiv tuče, koje su crne boje i samo jednog jedinog razloga, to je zato što prilikom njihove proizvodnje možete, ako je boja crna, staviti dosta aditiva koji zapravo čuvaju mrežu od UV raspada, dakle raspadanja izazvanog ultraljubičastim svjetlom, i tada te mreže traju 20-ak i više godina. Međutim, njihova je velika mana ta što zapravo zasjenjuju voćnjak i ne omogućavaju dovoljan prodor svjetla. To naravno, ja uvijek kažem, u voćarstvu fotosinteza je ključ svega, svjetlo je motor u voćarstvu. Ako nemate pravilno osvjetljenu krošnju, onda možete zaboraviti bilo kakvu kakvoću, prirod i učinkovitost tog voćnjaka. I zato smo željeli promjenom boje mreže, istraživali smo tri boje, crvenu, žutu i bijelu, kako bismo voćnjak zatvorili ne samo s gornje strane i zaštitili ga istovremeno od tuče, nego i sa bokova, kako bismo ga potpuno izolirali i time spriječili prodor nekih štetnika, prije svega jabučnog i breskvinog savijača, u voćnjak i na taj način smanjili zapravo uporabu pesticida. Evo još nekoliko detalja iz raznih tih voćnjaka. Vidimo da su zaista tehnološki uzgojni uvjeti vrlo različiti, što nam je zapravo bilo i jako važno da provjerimo učinkovitost te tehnologije u svim mogućim uvjetima koji prevladavaju u Hrvatskoj i Italiji, gdje postoje naravno razlike u smislu sortimenta, ali i tehnološke razlike u uzgojnim mjerama koje se primjenjuju u njihovoj količini, intenzitetu, pa čak i primjeni sredstava za zaštitu bilja. Dakle, u svom tom rasponu vrlo različitih uvjeta željeli smo izvući onaj rezultat koji će biti relevantan i na temelju kojega će se moći planirati razvoj u budućnosti. Drugi dio projekta je isto tako bio usmjeren na to da primjenom toplinskih tretmana, evo kao što vidite na ovoj slici desno, razvili smo jedan prototip za koji je bila zadužena tvrtka CEDA, koji je potpuno automatiziran. Zapravo se radi o potapanju plodova u vodu temperature koja se kreće od 48 do 50, 52 stupnja, ovisno o vrsti i drugim uvjetima, gdje se plod zapravo kondicionira i priprema ga se za dulje čuvanje u hladnjači, koje je svojevrstan stres za plod, a toplinski tretman stvara u njemu, da tako kažemo, jednu vrstu imunizacije. Stvara sintezu, potiče sintezu takozvanih proteina toplinskog šoka, koji ga omogućavaju da u metabolizmu ploda on lakše prebrodi stresove izazvane niskom temperaturom koja prevladava u hladnjači, ali se isto tako lakše brani i od patogena, prije svega nekih gljivica koje mogu napasti plod tijekom čuvanja.
Što su naši rezultati? Naravno da smo očekivali prilikom pripreme i prijave projekta da ćemo postići one zacrtane ciljeve, ali da će biti tako dobri, moram priznati, nismo očekivali. Kod nekih vrsta pesticida uspjeli smo postići smanjenje u plodovima od dva pa čak do osam puta. Isto tako, uspjeli smo smanjiti uporabu insekticida za 70% i ostvariti uštede od otprilike 300 pa i više eura po jednom hektaru. Naime, moram napomenuti da ove fotoselektivne mreže imaju manju trajnost od ovih crnih fotoselektivnih mreža. Crvena mreža traje negdje otprilike 11 do 12 godina. Međutim, kada pogledate povećanje priroda i kakvoće, onda izračunate da zapravo dobivate u 10 godina jednu berbu potpuno besplatno. Dakle, jednostavno sve govori u prilog uporabi ove tehnologije. Kad je u pitanju suzbijanje važnih štetnika, ono što je bio jedan od glavnih ciljeva, uspjeli smo postići zapravo potpunu eliminaciju uporabe insekticida protiv jabučnog savijača, ali i drugih štetnika, što ću vam pokazati kasnije, uz istovremeno smanjenje drugih negativnih utjecaja i naravno povećanje kakvoće voća. Evo za jednu ilustraciju, vrlo kratko, vidite ovdje rezultate praćenja brojnosti štetnika u voćnjaku. Naime, u svim voćnjacima u kojima smo primjenjivali ove projekt, nikada nismo provodili tretmane insekticidima, osim prije postavljanja mreža, kako bismo utvrdili stvaran utjecaj mreže na populaciju štetnika. I vidljivo je, dakle, iznad ove iscrtane narančaste linije nalazi se prag ekonomske štetnosti, gdje vidimo da su zapravo sve mreže uspjele zadržati populaciju štetnika ispod ekonomskog praga, što zapravo znači da nije potrebno apsolutno nikakvo tretiranje insekticidima. Dok je u kontrolnim uvjetima, dakle nepokrivenim stablima, populacija breskvinog savijača eksplodirala doslovno i naravno napravila velike štete. Evo, kratko na jabuci, mislim da grafikon govori dovoljno. Jabučni savijač, naime, radi dvostruku štetu. Prvo, prva generacija obara plodove, dakle, oni otpadaju, a oni plodovi koji ostaju na stablu bivaju isto tako oštećeni jer se ličinka ubušuje u plod i čini ga neuporabljivi. To je onaj poznati crv u jabuci, kako se narodski zove. Vidimo da je u tim preostalim plodovima bilo preko 10% oštećenih plodova, dok je ispod 2% oštećenih plodova bilo na stablima koja su bila pokrivena fotoselektivnom mrežom, što je ispod ekonomskog praga štetnosti i isključuje potpuno tretiranje. Naravno da je to sve skupa utjecalo na veliku bioraznolikost. Utvrdili smo preko 60 vrsta leptira u voćnjacima koji su se zadržavali, a ovdje na slikama vidite samo neke od drugih vrlo važnih korisnih insekata koji su saveznici voćarima u borbi protiv štetnika, posebno lisnih uši kao što je zlatokrilka, ali i neke ose najeznice i drugi insekti, naravno bubamare, jedne možda od najpoznatijih korisnih insekata, a isto tako, evo da je tome tako, ulovili smo neke predatore i na djelu, kao što ovdje možete vidjeti, gdje su fotoselektivnu mrežu koristili za odmaranje i za konzumiranje svog ručka, dakle nekih drugih štetnih insekata. Rekao sam malo prije o uštedama, o tome možemo kasnije u panelu.
I naravno da je projekt osim izravnim svojim rezultatima uspio doprinijeti i mnogim politikama, dakle direktivama Europske unije, posebno onima vezanih uz gospodarenje otpadom, naravno svim onima koje su vezane uz reguliranje uporabe pesticida, naravno shodno tome i zaštite okoliša, tako da jednostavno mislimo da smo postigli dosta dobre rezultate. Međutim, je naravno bile diseminacijske aktivnosti, veliki broj posjeta stranici projekta. Od te diseminacije ja bih želio istaknuti međunarodni simpozij kojega smo imali u Jezerčici i koji je bio jako dobro posjećen. Publicirane su dva broja znanstvene smotre i evo ova lijeva slika pokazuje učinkovitost projekta. Lijevo izbojak breskve iz kontrole, desno izbojak breskve koji je bio sa stabla pokrivenog crvenom mrežom, dvostruko veći list, bolja fotosinteza, veći prirod, plod krupniji za 20 grama. I posebno smo ponosni i zahvaljujemo Hrvatskoj banci za obnovu i razvoj što je dopustila izmjenu uvjeta kredita za tvrtku Mixagro koja je sa standardnih crnih mreža za protiv tuče koja je bila zacrtana u kreditu zahvaljujući rezultatima pokusa koji je bio proveden u okviru ovog projekta. Dakle, instalirala crvenu mrežu na svoje voćnjake i ove godine očekujemo prve rezultate, dakle, u stvarnim, realnim uvjetima. Time smo ispunili taj naš afterlife plan i, naravno, isto tako preko 200 tona jabuka smo tretirali sa prototipom uređaja za tretman toplom vodom u eksperimentalnim uvjetima, dobili izvrsne rezultate i nadamo se da će više voćara prihvatiti ovu tehnologiju. Evo toliko. Hvala vam lijepo.